Dobar dan, dragi moji. Jeste se vi zaželjeli matematike? A vjerujem da jeste. Bio je vikend i dug period. Hajde da počnemo. Danas radimo dijeljenje brojem 3. Čitajmo zadatak. 15 učenika će se igrati s 3 lopte. Koliko će se učenika igrati svakom loptom? Šta nam je poznato u zadatku? Poznato je da je tu 15 učenika i da su 3 lopte. A šta je nepoznato? Koliko će se učenika igrati svakom loptom? Kako ćemo saznati to nepoznato? Pa uz pomoć računskih radnji oduzimanje i dijeljenje. Pa da vidimo. Aha, evo ga, troje djece je prišlo loptama. Pišemo 15 minus 3 jednako 12. Dalje, još troje je prišlo. Dakle, 12 minus 3 je 9. Evo ih, još troje djece je prišlo svakoj lopti. Pa pišemo, znači od 9 preostalih oduzimamo 3, to je 6. I još troje, 6 minus 3 je 3. I posljednje troje djece, to je 3 minus 3. Nula. Završili smo dijeljenje, odnosno uzastopno oduzimanje, a njega ćemo kraće napisati kao dijeljenje na sljedeći način. 15 podijeljeno na 3 je 5. Zašto 5? Vjerujem da već znate od prošli put, jer smo 5 puta morali vršiti oduzimanje. Odnosno, 5 puta smo dijelili. Jer je 5 puta 3 jednako 15. Odgovor. Svakom loptom igraće se 5 učenika. Predstavimo na brojnoj liniji račun ovog zadatka. To je 15 podijeljeno na 3. Kako ćemo to uraditi? Prvo ćemo izbrojiti unaprijed od 0 do 30, ali brojeći po 3. Evo je brojna linija 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 i 30. Sada uzastopno oduzimajmo broj 3. Kod uzastopnog oduzimanja brojimo unazad po 3, znači suprotno od strelice koja nam pokazuje smjer. Dakle, kako ćemo to raditi? Dakle, od broja 15 oduzimamo 3 i došli smo do 12. To je 15 minus 3 jednako 12. Dalje, od 12 oduzmemo 3, to je 9. 9 minus 3 je 6 i 6 minus 3 je 3. I na kraju 3 minus 3 je 0. Kraće zapisano, 15 podijeljeno na 3 je 5, jer je 5 puta 3 jednako 15. Broj 3 se u 15 sadrži 5 puta. A sada, djeco, zapišimo brojeve koje ste vidjeli na brojnoj liniji. Prvo počinjemo brojem 3. 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 i 30. Sada ćemo sve ove brojeve podijeliti brojem 3. Pa ćemo dijeliti 3 sa 3, to je 1. Pošto ste naučili tablicu množenja, hajde da vidimo. Jer je 1 puta 3 jednako 3. 6 podijeljeno na 3 je 2, jer je 2 puta 3 je 6. 9 podijeljeno na 3 je 3, jer je 3 puta 3 je 9. 12 podijeljeno na 3 je 4, jer je 4 puta 3 je 12. 15 podijeljeno na 3 je 5, jer je 5 puta 3 je 15. Prepoznajete ovaj račun, vjerujem, jer smo ga imali malo prije. 18 podijeljeno na 3 je 6, jer je 6 puta 3 je 18. 21 podijeljeno na 3 je 7, jer je 7 puta 3 je 21. 24 podijeljeno s 3,
je 8, jer je 8 puta 3 24. 27 podijeljeno na 3 je 9, jer je 9 puta 3 jednako 27. I na kraju 30 podijeljeno s 3 je 10, jer je 10 puta 3 jednako 30. Pogledajte brojeve koje sam označila. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 i 30 su sadržioci ili višekratnici broja 3. Svi ovi brojevi su, dakle, dijeljivi brojem 3, kako ste vidjeli iz ove tablice dijeljenja. Šta znači dijeljiv? Znači da ga je moguće podijeliti. Molim vas lijepo da ovaj uokvireni dio prepišete, jer tu sada imate tablicu dijeljenja brojem 3. Izvolite. Dragi moji, hajde da sada riješite zadatke sami, da vidite koliko ste shvatili ovo što smo radili. Ja se nadam da će biti sve u redu. Pogledajte zadatke. Prvi zadatak, napiši brojeve koji su 3 puta manji od brojeva 9, 21, 27. I drugi zadatak, izračunaj količnik brojeva 33. Ostavit ću vam nešto vremena da uradite zadatke sami, pa ćemo provjeriti rješenje. Izvolite.
Hajde sada, djeco, uporedite svoje rješenje s mojim rješenjima. Evo ga. Dakle, napiši brojeve koji su 3 puta manji od brojeva 9. Evo ga, 9 podijeljeno na 3 jeste 3. Zatim, broj 21 dijelimo s 3, to je 7. I na kraju 27 dijelimo s 3, to je 9. Ako ste pogriješili, možete da ispravite grešku. Ako niste, bravo. Hajde, provjerite sada i drugi zadatak. Izračunaj količnik brojeva 33. Dakle, da biste riješili ovaj zadatak, morate znati kako se zovu brojevi u dijeljenju. Količnik je rezultat dijeljenja. I pišemo 30 podijeljeno na 3 je 10. Dakle, količnik je broj 10. E, šta mislite šta slijedi? Domaća zadaća. Evo je. Prvi zadatak. Riješi zadatke dijeljenja brojem 3 u radnoj svesci. Drugi, nauči tablicu dijeljenja brojem 3. Neka ti pomogne cvijet koji ćeš napraviti. A ja ću vam sada pokazati kako ćete napraviti taj cvijet. Za izradu cvijeta potrebno vam je jedan malo deblji list papira ili kartona, tanjeg, zatim makaze, bojice, drvene, flomaster, štapić i ljepilo. Šta treba da uradite? Treba da izrežete cvijet u ovakvom obliku, ali da vaš cvijet ima 10 latica. Pazite na to. Može vam pomoći neko od starijih da izbrojite i to oblikujete. Dalje. Sljedeće što treba da uradite unutar cvijeta, da bojicom podebljate krug, odnosno vanjski dio kruga. I onda počnete da crtate unutrašnje latice drugom bojom, kako sam ja ovdje započela. Dalje, ovako treba da izgleda unutrašnji dio cvijeta. Sljedeći dio, dakle, sada započinjete s vanjskim laticama. Evo vidite, malo tamnijom bojom obojite, a unutrašnjost da bude malo svjetlija. Evo, pogledajte kako to izgleda. I na kraju upisujemo brojeve. Pošto ste danas učili dijeljenje brojem 3, u sredinu pišemo 3. U unutrašnje latice ispisujemo brojeve redom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a onda ćete vidjeti šta ćete upisati u vanjske. Ali da vam prvo objasnim, dakle, kako ćete koristiti cvijet. Pa, na primjer, pogledajte, unutrašnji dio i vanjski su iste boje. I onda koristite 3 podijeljeno na 3, rezultat je u ovom ljubičastom dijelu. Isto tako možete da provjerite množenje. 1 puta 3 je 3. Ovdje su sada svi brojevi. Pogledajte brojeve na vanjskim dijelovima. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Kakvi su ovo brojevi? Pa sjetite se, ovo su višekratnici broja 3 koji će vam pomoći da dijelite i množite. Pa onda ide 6 podijeljeno na 2 je 3 ili 3 puta 2 je 6. 9 podijeljeno na 3 je 3 ili 3 puta 3 je 9. I tako redom. Na kraju, kada to sve uradite, uzmite jedan štapić i zalijepite ga. Tako da ćete napraviti cvijetu, njegovu cvjetnu drškicu. I, dragi moji, nadam se da će vam ovaj cvjetić pomoći učenju tablice dijeljenja brojem 3, a ujedno ćete i ponoviti tablicu množenja. To je bilo sve za danas, kako vidite. Pozdravljam vas. Vidimo se.